pobjede protiv Finske, vezni fudbaler naše reprezentacije, ali Sarić, evo tvoj prvi komentar. Pa ništa, mislim da je stvarno zaslužena pobjeda i da je ovo put i pokazatelj kad smo pravi da se ne moramo nikoga bojati. Za tri dana već sjedi Grčka, još uvijek smo igrali za Europsko prvenstvo, šta očekuješ od te utakmice? Pa kažem, ako nastavimo na ovom nivou kao što smo i danas bili, kažem da ne trebamo se nikoga bojati i uvijek na pozitivan rezultat. To je trenutka, zanima te. Okay, hvala ti puno i puno trči.